Svi motori modela Renault Talisman imaju eko, način rada i sustav stop and start. Eko, način rada funkcija je koja optimizira potrošnju goriva. Ta se funkcija uključuje putem prekidača na središnjoj konzoli. Kontrolno svjetlo eko, način rada svjetlja na instrumentnoj ploči kao potvrda aktiviranja. Ovisno o verziji, dostupne su i brojne funkcije koje vam pomažu pri smanjenju potrošnje goriva. Poput brojača okretaja s eko područjem, indikatora izmjene brzina i indikatora stila vožnje. Prilikom isključenja motora prikazuje se izvješće putnog računala s informacijama o posljednjoj vožnji. Temeljem ukupnog rezultata možete procijeniti svoje performanse i sustav vas savjetuje. Sustav stop and start uključuje se prilikom pokretanja vozila. Na instrumentnoj se ploči prikazuje poruka sustav stop and start je uključen. Sustav zaustavlja motor kada se u vožnji zaustavi vozilo. A kontrolno svjetlo neprekidno svijetli na instrumentnoj ploči kako bi vas upozorilo da je motor u stanju mirovanja. Da biste isključili funkciju, pritisnite prekidač na središnjoj konzoli. Ako ga ponovno pritisnete, sustav će se ponovno uključiti.